I pozdrav svima ljudi, danas ću vam reći da mi je stigao mail kako da mi dopuštaju da snimam na YouTube, da nije dokazano da sam nešto uradio na Aldo 87 i to. Znači vraćam se na YouTube, jače nego ikad. Evo ako me ne vjerujete, evo na kompjuter sam i sad sam čitao taj mail. I vraćam se na YouTube, nema više stajanja, jedino ako mi opet daju copyrighta, ovaj Brawler mi je napisao što druga su Brawl Stars. Vidite gameplay. Znači ako ovo dobijem ja, ne da ću se radujem. Ovo će mi biti i to bi bilo to. Ovo je samo obavještenje da se vraćam. Danas vidjela klip na oba kanala ću da snijam. To ljudi, čao.